Pa gledao sam tu presicu i to je bilo bizarno. Dakle, oni su prozivali druge za bezidejnost, a jedino na što se svode je napadanje i vrijeđanje. Nisam čuo niti jedan suvisao prijedlog. Ok, ako drugome zamjeraš što nema ideje kako voditi Hrvatsku u sljedeće 4 godine i razmišljati kako će biti 2030. ili 2040. daj barem svoje, brate. Jedino što mogu, Borić udara po ljevici, Mažar udara po desnici. I to je to, to je sukus svega. A moj odgovor na to, panika, strah ih je. Nek se samo nadaju. Zašto je onda otkazan sastanak koalicije? Koji sastanak? Neslužbeno je trebao biti. A neslužbeno je trebao biti i neslužbeno je otkazan. Ne, nemam šta reći na to. Neki razlog možda? Neslužbeni sastanak je neslužbeno otkazan. Sastanci se događaju kontinuirano. Evo mogu vam reći, jedan ću odraditi u Saboru čim završi ova izjava. Sutra imamo predsjedništvo, preksutra glavni odbor i glavne konture svega bi trebala biti poznate do tada i onda ćemo nakon glavnog odbora o tome moći i javno reći. Neki detalji će ostati i zadovršiti i nakon toga, a vjerujem da kad god odluka o raspisivanju izbora bude stupila na snagu, najkasnije dan, dva, tri iza toga sporazum mora biti parafiran. Što očekujete od datuma? Hrvoje, zakasnio si. Je, bilo je, ali ponovit ću, nema problema. Što prije, to bolje.